Mi smo jučer bili u Marincima, bili smo pred policijskom postajom, sad idemo u Sotinu, 9 sati. Neki dana su bila obilježavanja u raznim selima u okolici Vukovara. Nakon toga nam dolazi Lužac, dolazi Bogdanovac, sad nam dolazi obljetnica Blage Zadre. Znači, jesen je posebno teška za sve stanovnike grada Vukovara i za okolicu. Ja bih rekao da dani nekakve sjećanja na 91. i na to što je se tada događalo ne traje 2 dana, nego nama, bar Vukovarcima, traje to puno dulje. Prije godinu, 2 dana smo dobili jedan zakon koji jako lijepo zvuči. Zove se Zakon o proglašenju Vukovara posebnog domovinskog pijeteta. Pa ja ću vam pročitati samo 2 pasusa iz ta zakona. Prvo, ovim se zakonom Vukovar proglašava mjestom posebnog domovinskog pijeteta, definira njegovo značenje i status radi očuvanja trajne uspomene i sjećanja na žrtvu Vukovara u domovinskom ratu i izgradnje mira, te potiče njegov društveni razvoj s naglaskom na demografski, gospodarski, kulturni i odgojno obrazovni razvoj. Druga točka, Vukovar se proglašava mjestom posebnog domovinskog pijeteta jer ima posebno važnu ulogu u hrvatskoj povijesti, uspostave samostalne, nezavisne, suverene i demokratske države, te predstavlja simbol otpora, žrtve, pobjede i zajedništva, odnosno obrane državnog suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Hrvatske u Domovinskom ratu. To sve jako lijepo zvuči, ali mi se često pitamo da li je Vukovar mjesto posebnog domovinskog pijeteta samo 18. i 11. ili ima tu nekakav veći okvir u kojem je taj Vukovar stvarno mjesto posebnog domovinskog pijeteta. E sad, glavni razlog ove tiskovne, mi imamo u nedjelju obilježavanje pogibije generala Blage Zadre i pukovnika Alfreda Hila, po meni 2 posebna čovjeka. Imamo mjeseci i dana, ajmo reći, kada nema nikakvih obilježavanja i uvijek se može održati. Znači, nitko ne govori protiv toga da se napravi posveta crkve ili da se napravi posveta novo otvorenog doma. Znači, u to uopće ne ulazimo i svako ima pravo da se raduje kad se takve stvari naprave. Međutim, činjenica je da je se to moglo drugačije iskoordinirati i napraviti i odrediti nekakav drugačiji datum. Ljudi na vlasti malo više brinuli o stanovnicima gradova, ne mislim sad samo na Vukovar, nego na sve gradove u Hrvatskoj, kad bi malo manje mislili o tome gdje mogu što masnuti, onda bi, ja vjerujem, svima puno bolje bilo. Nažalost, dok se to ne promijeni, mi ćemo imati situaciju kako imamo i ja često razmišljam da se neke stvari u gradu Vukovaru ne događaju slučajno, nego da se to namjerno, da to dolazi iz Beograda ili dolaze iz Zagreba, izgleda da svima odgovara da dođe do nekakvih problema i do nereda. Građanima grada Vukovara ne trebaju niti problemi, niti im trebaju neredi, nama treba mira i da živimo u miru i da pokušamo nekako da i zaboravimo sve to što je se događalo i da prebolimo na ovaj ili onaj način. Mi osuđujemo svakako ovakvu organizaciju, i nije u redu da se jednostavno ne prate nekakvi datumi i nekakvi događaj u gradu koji se odvijaju. Kažem, godina je jako dugačka, ima puno mjeseci, puno dana i uvijek se može sve dogovoriti, samo treba razgovarati. Razgovorom se svi problemi mogu riješiti, međutim vidimo da se nikad ne razgovara, nikad se ne dogovara, nego se jednostavno nešto na nekakav način odradi, a građani Vukovara su ti koji na kraju imaju nekakve, da li je to psihičke, da li ovakve ili onakve probleme. Ja bih opet postavio pitanje i vama, a i cjelokupnoj hrvatskoj javnosti. Da li je Vukovar mjesto posebnog domovinskog pijeteta samo 18.11. ili to vrijedi i za neke druge dane? I ovo je više bunt zbog toga što nije iskoordinirano i što nije dogovoreno, a i zbog toga što ljudi jednostavno ne mogu shvatiti neke stvari, ne znaju ko je
organizator, ne znaju ko je organizirao, ne znaju ko je poslao pozive i onda prozivaju neke druge da su oni krivi, a njim se ništa niti je pitalo, niti mogu po tome pitanju bilo što napraviti. Ja imam, najavu imamo da dolaze ljudi, znači zbog obljetnice. Nemamo najavu da bilo tko organizira bilo kakav prosvjed i da se nešto organizirano događa, iako kažem, nitko ne može u zatvornom prostoru ti ne može garantirati za ljude, a kamoli na otvorenom, nitko ne zna što se može dogoditi, da će neko otići tamo, da će neko prosvjedovati. Jučer nas je čovjek zaustavio i rekao ja ću otići tamo i ne znam ja. Znači mi ne možemo, opet, mi nismo policajci i ne želimo hodati po gradu i vatati nekoga ko je u tom trenutku možda malo rastresen, ali kažem, uvijek postoji mogućnost da neko nešto napravi, a onda se to prebacuje i vi ćemo na kraju biti svi mi. Sam dobio informaciju da su ti razgovori tekli još prije dva mjeseca, spominjali su se razni datumi, nije bio bar tada najavljen nekakav datum. Kad je datum najavljen, onda je gradonačelnik u istom trenutku pitao kako je moguće da se na to zaboravilo. I s druge strane je došao odgovor, jer nismo o tome razmišljali.